Cigleni zidovi, betonski strop, metalna rasvjeta, pod od epoksi smole. Rekli bismo, većina uvjeta da ovaj prostor nazovemo industrijskim je zadovoljena. Međutim, nešto je u ovom kafiću drugačije. Stil je od strane investitora bio totalno prepušten nama dizajnerima i kada smo počeli rušiti prostor, onda su se otkrivali neki novi detalji koji su determinirali onda stil i smjer u kojem ćemo ići, a budući je starogradska jezgra, trebalo je biti nešto da vuče na nešto starinsko, nešto između vintage, ali opet nešto kao toplo, kao dnevni boravak. Cigla se je skrivala ispod zidova presvučenih knaufom, pa su odlučili da je neće više zatvarati, već u nekim segmentima naglasiti. Slično je bilo i sa stropom. Bio je izuzetno nizak jer je skrivao instalacije i ventilacijske cijevi. Kako bi otvorili prostor, dizajneri su uklonili knauf. Instalacijske cijevi su djelovale zgodno, pa su ih samo obojili u crno. Nosive betonske grede nisu smjeli uklanjati, ali da ih utople, presvukli su ih u drvo. Bilo kakav vid obrade drveta, metala i bilo kakvog drugog materijala sa promjenom boje, vi ćete dobiti isti komad namještaja ili detalja u prostoru koji će drugačije disati i drugačije funkcionirati. Automatski će postati novi komad. Recimo, interesantno je da je kompletan strop, znači sva rasvjeta je iz Jadran filma koja je odbačena. Mi smo je kompletno restaurirali, prefarbali i to su lampe koje su služile na setovima za snimanje. Jako puno detalja u Dolce i Cafeu je zadržano iz prijašnjeg uređenja zagrebačkog kultnog kafića Mislav. Stolice i stolovi su primjerice samo osvježeni. I upravo je u njima taj detalj koji daje romantičnu toplinu ovom interijeru. Naglasak smo dali na tu jednu pastelnu boju, boje peperminta, koju smo dobili u uzorku tkanine na stolicama, budući su stolice ostale od prethodnog lokala, one su prethodno kemijski očišćene, a drveni dio je obrađen i naknadno na novo prefarban. I onda smo iz tog detalja, te pastelne boje, prenijeli tu boju i u dijelove interijera, u detaljima. Ta je boja u okvirima na zidovima, u odjeljenom dijelu kafića krasi klub stolić i starinsku lampu, ali isto tako i jedan zid. Zanimljivi dekori u obliku supčanika na zidovima izrađeni su od stiropora, ali neki dekori imaju i svoju funkciju. Jedna interesantna instalacija koju smo napravili u sklopu lokala je da smo na dva glavna centralna zida stare gusene radijatore stavili direktno na zid kao instalaciju i oni su dalje u funkciji, znači oni imaju svoju funkciju grijanja prostora, ali vrlo neobično je svatko ko uđe u prostor primijeti da je radijator zakačen direktno sam na zid. Sve što je moglo poslužiti kao neki detalj iz prošlog vremena je bilo interesantno. Dizajneri su čak na zid htjeli objesiti stare prepolovljene i prebojene bicikle, ali nisu ih uspjeli nabaviti. Preuređenjem je ovo mjesto za kavu i slatko dobilo i novu dinamiku prostora. Dva separea na dva centralna zida su uzdignuta iz nivoa poda, čisto da se dobi ta jedna dinamika i da se razbije monotonija tog sjedenja. Znači imamo u centralnom dijelu lokala je sjedenje oko stolova, dok su separeji podignuti malo više u zrak, s time da smo i izloge velike staklene stijene iskoristili kao sjedeće dijelove gdje smo ih spustili malo niže. Oni su nekad prije služili kao prostori u koji su stavljali cvijeće. Sad se u tim istim prostorima na jastucima može komotno sjediti i dobilo se više sjedećih mjesta unutar samog lokala. Iako djeluje kao u potpunosti zaokružena priča, neke su stvari u ovom prostoru ispale sasvim slučajno. Pod je primjerice trebao biti sivi, ali zbog reakcije između betonske glazure i epoksija on je ispao i šaran. Međutim, nama to nimalo ne smeta, a vjerujemo da ste i vi u ovom zanimljivom prostoru našli pokoju ideju za svoj dom.